Dobro večer, dragi gledatelji, dobro večer, pravi igrači. Ja sam mađioničar Josip još uvijek i večeras će vam moj prijatelj pokazati jedan izvanredan trik. A mene su ovdje zavezali, ja neću moći gledati trik, ali vam zato mogu najaviti. Dakle, pravi igrači, pogledajte mog prijatelja mađioničara kako izvodi trik i uživajte. Ja sam Gogo, napravit ćemo jedan kratki, ali slatki mentalistički trik. Normalno kad se radi o mentalizmu uvijek pomaže publika malo, tako da evo Domagoj, jel bi ti htio malo asistirati? Ajde, izvoli. Pozdravite Domagoja malo, nagrabite ga jednim aplauzom. Ovako, Domagoj. Šta je važno? Važno je da ja imam jedno predviđanje, pošto mentalisti obično i predviđaju stvari. Ovo je jedna koverta. Koverta će biti cijelo vrijeme kod tebe ovako. Tako. Neka bude uvijek na vidiku. Super. Imam jedan kalendar. I na kalendaru imamo za svaki mjesec normalno na svakom datumu po jednu kartu. S time da je kompjuterski napravljeno da se ni na jednom mjesecu ni jedna karta ne ponovi. Šta znači to? Recimo, 2. je april ili 2.4. je sedmica karo, 2.5. je recimo osmica karo, 2.6. je devetka pik, 2.7. i tako dalje, tako dalje. Znači, nigdje se ne ponavlja ni jedna jedina karta. E sad, prije nego počnemo, ti vidiš da imam dva špila. Evo ti špil karata. Hoćeš prebojati karte, tu je 52, ali ako ne vjeruješ, ok, promiješaj karte. Ok, i sad, koju hoćeš kartu izvuci i ne gledaj. Ubaci prst negdje u špil, izvuci kartu i ne pokazuje nikom, čak ni ti nemoj vidjeti. Odlično. Hoćeš da izbrojimo da sad ima 51, možda? Hoćeš? Dobro, super. Evo ovako. I sad ćemo mi umetnuti kartu ovdje. I cijelo vrijeme ovo je kompletno tvoj izbor. Promiješao si špil, izvukli si jednu kartu i stavi je tu. Ok. Drži ovako. I cijelo vrijeme je pred nama. Ok. Imam crveni špil karata. Iz crvenog špila karata ću izvući, možeš se uvjeriti da su karte promiješane, a ja ću vaditi slike u međuvremenu. Pošto imamo 12 slika u špilu karata, to će biti mjeseci u godini. Tako. 12 karata, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12 karata. Domagoj, koliko god hoćeš karata izdvoji i to će biti mjesec na ovom kalendaru. Koji mjesec bi htio? Hoćeš siječanj, veljača, ožujak. Znači koliko karta odvojiš, toliko će to će biti taj mjesec u godini. 10. Dobro. Umetni kod tvoje karte i 10 karata. Tako, super. Odlično. Imamo 10 karata, to je mjesec koji? Listopad. Sad ćemo mi otvoriti listopad ili oktobar. Oktobar. Izvoli. E sad. Evo ti otprilike. Čekaj, džokeri nam ne trebaju. Imamo dvije grupe karata. Vidiš da su pomiješane sve. Hoćeš ovo ili ovu, sasvim nebitno. Ovo, dobro. Pošto sam slike izvadio iz špila, hoćeš crne ili crvene boje? Crvene. Ajmo izvući crvene boje. Broj crvenih karata će označiti datum u 10. mjesecu. Znači imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 crvenih boja. Znači, molim te pokaži mi koja je karta, reci mi koja je karta na 10. oktobru ili 10. listopadu. 2, tref. Dvojka tref. Ok. Ja sam cijelo vrijeme govorio da imam jedno predviđanje. Odvojili smo karte po tvom izboru, sve si sam odradio, ja sam ti samo malo pomogao i ovdje je to predviđanje. I draga publiko, mentalisti obično predviđaju budućnost. A to je dvojka tref. Ali, ja sam tebi dao plavi špil karata. Ti si plavi špil promiješao, je li tako? Odvojio si 10 karata, to je označilo oktobar. Ali to je cijelo vrijeme se ovdje nalazi i jedna plava karta koju si ti sam odabrao u špilu i promiješao si ga sam. Izvuci ovu kartu koju si odabrao i pokaži publici.
Hvala puno. Pravi igrači. Ja sam malo škisnio, trik je bio odličan. Ali rekli su da će mi ovdje ubaciti glavu i da će ovo pustiti. Ali ja ću sad brzo pobjeći. Trik je odličan bio, a mi se vidimo i sutra. Pozdrav!